Novogodišnji vašar u dvorištu osnovne škole Mladen Stojanović u Ljubi bio je izuzetno posjećen. Učenici i nastavnici u saradnji sa roditeljima potrudili su se da bude dobre hrane, pića, ali što je najvažnije da bude ugodna atmosfera za sve one koji su im došli u goste. Pravili smo da mrazove tegle, pravili smo čestitke i jelkice i sve ostalo. Pravili smo razne oblike novogodišnje, deda mraza, irvasa i sve. Bio je tu i štand sa humanitarnim čestitkama. Sam novac od prodaje namijenjen je učenicima slabijeg imovnog stanja, sve u cilju da i oni sa svojim drugarima otputuju na ekskurziju. I škole ističu da novogodišnji vašar prerasta u tradiciju. Nije teško ništa pripremiti kada se to radi sa ljubavlju i kada imamo jedan cilj kao što je pomoć djeci. Ove godine smo odlučili da napravimo dosta ukrasa i novogodišnjih čestitki kako bi to prodali i pomogli drugarima da odu na ekskurziju, oni koji nisu u mogućnosti. Učenici su mnogo više zainteresovani nego što je to bilo prošle godine. Možemo reći, prošla godina je bila probna. Krenuli smo u ovu akciju koja se pokazala izuzetno interesantna, privlačna kako za učenike, tako i za mještane Ljubije. U posjeti su bili i učenici Mašinske škole Prijedor. Na poklon učenicima donijeli su novogodišnje paketiće. Negdje već također tradicionalno to donosimo u Ljubi učenicima od 1. do 5. razreda, tako da ove godine smo pripremili između ostalog pored i ostalih škola i u školu u Ljubi da donesemo 55 ukupno paketića. Škola u Ljubi uvijek može računati na podršku gradske uprave, poručuju predstavnici grada na Sani. Meni je uvijek zadovoljstvo doći u Ljubi. Ja ovdje volim doći, volim podržati ove ljude i ovu djecu svemu što rade i mislim da ih ne smijemo zaboraviti. Novogodišnji vašar u Ljubi prvi put organizovan je prošle godine.